Nogometašima Kustošije iz istoimenog zagrebačkog kvarta ukazala se prilika da u posljednjem kolu treće Hrvatske nogometne lige Zapad odlučuju pobjedom o ulasku u viši rang natjecanja. Neaktiviranjem licence i želje vinogradara za drugom ligom, potpuno izjednačeni Trnje i Kustošija sami su odlučivali tko će biti taj. Crveno-crni stroj Renata Jurčeca cijelu sezonu igraju dobro, a ovo im je nagrada za višegodišnji trud i rad. Od samog početka protiv Jadrana iz Poreča krenuli su uraganski, pa je prvi gol pao već u četvrtoj minuti susreta. Nakon ubačaja Horvata strijelac je bio altarvan na opće oduševljenje sve prisutnih. 10 minuta kasnije Ivan Horvat, koji je sudjelovao kod svakog gola, pogađa sada za 2-0. Nemoćan je bio golman Jadrana Gianfranco Miloćani. U 32. minuti nastava golijade. Močilac lijepo podvaljuje za Horvata, koji je bio ponovno precizan za vodstvo Kustošije od 3-0. Altarvan vraća asistenciju Horvatu u 41. minuti i gura ga u priliku koju raspoloženi brzo nogi centar for domaćih ne propušta za njegov hat-trick u ovoj utakmici. U drugom dijelu nastavilo se u istom ritmu, kada su iz brze kontre obranu Jadrana izigrali Altarvan, Horvat i Šušković, ovaj posljednji pogađa za visokih 5-0. Nakon toga slijedi malo opuštanja domaćih koje iz lijepe akcije kažnjava Jadran, strijelac je bio Marko Kepčija. Imali su gosti priliku smanjiti rezultat, no Nikola Đurđek bio raspoložen baš poput cijele ekipe, a konačan rezultat od 5-1 značio je da slavlje može početi. Pa da, eto, to je zasluga cijele momčadi. Svaka čast ekipi, ovo je od početka bila jedna lijepa priča, ušli smo iz četvrte u treću ligu i eto, imali smo ambiciju i napasti tu drugu ligu, na kraju se to isplatilo. Svaka čast ekipi i ovo je jedna velika zasluga struke, ekipe i trenera pogotovo. Je li ovo za tebe bila najbolja utakmica, tebi naravno u ovoj sezoni? Pa je, okrunuo sam to sa hat-trickom, iznimno mi je drago zbog toga, eto, to je nagrada cijele ekipe i uvijek pojedinac jedan iskoči. Ovo je sigurno jedan veliki uspjeh kako za NK Kustošiju, tako i za ovaj kvart, jel, Rudeš je ušao ovaj cijeli zapadni dio grada u prvu ligu, mi u drugi, Jarun je ušao u ligu više, znači da potvrda se igra dobar nogomet. Moram reći da smo napravili jedno pravo malo sportsko čudo. Znači, prije 10 mjeseci ova praktički ista momčad igrala četvrtu ligu. Stvorili smo jedno ozračje dobro u slačionicu, puno povjerenja, puno poštenja sa mladim talentiranim igračima koje hoće trenirati, slušati uz korektne i dečke karakterne starije. To je jednu cjelinu dalo koja je iznjedrila praktički plasman u drugu ligu.